Zagreb se uskoro ponovno pretvara u središte noćnog trčanja. Jedna od najpopularnijih urbanih utrka u Hrvatskoj, Zagrebački noćni cener, ove godine doživljava svoje 14. izdanje, a tisuće rekreativaca i profesionalnih trkača s nestrpljenjem čekaju trenutak kada će ponovno trčati ulicama središta grada. Organizator utrke, Društvo za športsku rekreaciju Aktivan život, već godinama uspješno spaja sport, zabavu i urbanu energiju Zagreba. Start i cilj, kao i uvijek, biti će na trgu Bana Josipa Jelačića, dok će se 10-kilometarska certificirana ruta protezati kroz samo srce metropole. 14. Zagrebački noćni cener okupit će ove godine 3.500 sudionika iz čak 27 svjetskih država. Utrka obuhvaća strogi centar grada, malo je teško sad sve nabrojati, ali preko trga i Ilicom ne voze tramvaj i to je najvažnije nešto za naše sugrađane da znaju. Dakle, prilaz Đure Deželića, Teslina, Masarikova, Zrinjevac, Jurišićeva, evo to su ulice kojima će se trčati. Start i cilj utrke su na trgu Bana Jelačića, start je točno u 19 sati, a utrka završava u 20:15. Zagrebački noćni cener već godinama slovi kao jedna od najposjećenijih utrka u zemlji, s ograničenjem od oko 3500 natjecatelja. Zagrebački noćni cener već odavno nije samo sportski događaj. To je proslava trčanja, druženja i pozitivne energije koja na nekoliko sati preplavi gradske ulice. Uz glazbu, svjetla reflektora i navijače duž cijele trase, cener iz godine u godinu potvrđuje status najzabavnije trkačke noći u Hrvatskoj. Teško je procijeniti koliko će biti navijača, svake godine sve ih je više duž cijele staze, građani izlaze, navijaju za svoje najmilije prijatelje, rodbinu, tako da veliki broj, ne znamo koliko. Što se tiče sudionika, to su najčešće rekreativci, imamo naravno i profesionalnih atletičara, izdvojio bih Tomislava Novosela koji je državni rekorder u ovoj disciplini i 9-struku državnu prvakinju u raznim atletskim disciplinama ove godine, Teu Faber, dakle naši možda i najjači atletičari će doći, međutim 99% svih drugih natjecatelja to su rekreativci iz Zagreba, ali i iz cijele Hrvatske.